je svoj narod, on daje moć i silu narodu svome. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Draga braćo i sestre, sve vas srdačno pozdravljam na početku našeg zajedničkog misnog slavlja ovdje na Paljikama. Okupili smo se slaviti Boga, ali smo se okupili da blagoslavimo postavljeni križ. Križ koji svima nama treba biti svjetlo koje svijetli na našem životnom putu. Upravo onako kako svijetli i ovaj naš novopostavljeni križ. Ako sve životne križeve budemo znali staviti pod Isusov križ, onda će sigurno i naš križ, kako god težak bio, biti sigurno puno lakši za nositi. Na početku svetog misnog slavlja pozdravljam i našeg profesora fra Velimira, vama svima dobro znanoga, što je došao danas nama ovdje slaviti Boga i blagosloviti križ. Profesore, dobro došao i molim te da započneš ovo misno slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Braćo i sestre, priznajemo svoje grijehe, pokajmo se za nje i molimo od Boga oproštenje, a oprostimo i mi jedni drugome, pa ćemo onda dostojno moći slaviti ova sveta misna otajstva. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da se griješilo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grije. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodine Bogu naš. Smilovao nam se svemogući Bog, oprostio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini. I na zemlji mi ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagosiljamo te, klanjamo ti se, slavimo te. Zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine, jedino rođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Najveće Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu, koji sedi s desne Otcu, smiluj nam se, jer ti si jedini sve, ti si jedini Gospodin, ti si jedini smiriš, Isuse Hriste, sa svijetom Bogom, u slavi Boga Otca, amen. Pomolimo se. Bože, zaštito i uzdanje naše, bez tebe ništa nije valjeno, ništa sveto. Umnožuj nama svoje milosrđe, da se Bogom pomoći tvoje milostvo, tebi da Bogu sudimo u Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu tvojome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vijeku.